O kampanji, sadržaju, povijesnim temama u kampanji razgovaramo sa Hrvojem Klasićem, povjesničarom. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Prije svega, koliki je i postoji li uopće sadržaj ove kampanje i koliko u njemu, za razliku od prijašnjih kampanja, dominiraju ili ih uopće nema povijesne teme? Pa, mislim, sadržaj svakako postoji. Sad, da li je on dobar, ja ne bi baš rekao. Dakle, meni se čini da uglavnom se bavimo osobnim animozitetima, osobnim objedama, tračevima, neprovjerenim, poluprovjerenim informacijama na nekakvoj osobnoj razini. Mislim, kako će to pomoći Hrvatskoj, što je tko s kim se susretao ili nije, to je naravno, to jesu teme relevantne u određenom trenutku za određenu poziciju, ali što od toga hrvatska javnost i hrvatski birači imaju, dakle, baviti se ovakvim stvarima koje smo upravo sad čuli i u ovom vašem prilogu. S druge strane, kao povjesničar moram reći da sam malo ipak sretniji, što nakon dugo vremena su povijesne teme ili način na koji su se naši političari suočavali ili ne suočavali s prošlošću, je nekako izašlo iz kampanje. Tu i tamo se nazire nešto, ali evo, dakle, vidimo čak i ove, recimo, najdesnije stranke poput Domovinskog pokreta su vrlo ublažili retoriku po nekim temama ili ih uopće više ne spominju. Nekako mi se čini da bi ključna riječ ove kampanje bila u stvari korupcija ili borba protiv korupcije. Tu se nekako svi su protiv HDZ-a u tom što dosta govori o HDZ-u. Dakle, kad se lijeva iz desna, svi u tebi vide ključni problem u korupciji. Tako da čini mi se da je to nekakva tema koja dominira. Zašto po vašem sudu ovog puta na sreću nema pitanja gdje si bio 41. 91. i zašto bi to bilo koliko relevantno za kampanju 2026. Da, pa ja mislim da to što nema tih tema ne znači da ih ne bi trebalo biti, ali ne na onaj način na koji smo se do sada time bavili. Dakle, suočavanje s prošlošću je posao za cijelo društvo, ne samo za političare, niti samo za povjesničare. Međutim, način na koji smo se mi suočavali, a to je da smo, ne znam, ustaški period proglašavali maltene nekakvim patriotskim, romantičarskim periodom, pa onda i sve vezano uz ustaštvo, od Za dom spremni do nekih drugih, do datuma i tako dalje. Ili s druge strane govoriti o Jugoslaviji, zanemarivati sve dobro, naglašavati samo sve ono najgore, je pokazivalo da u stvari ne znamo se suočiti s prošlošću, jer tendenciozni smo i selektivni. Svako uzima ono što mu treba, kao u samoposluzi. Uzima ono što mu treba da bi mu pasalo. Imali smo političare koji su stavljali slike Ante Pavelića, imali smo političare koji su izvikivali Za dom spremni, imali smo, dakle, svakakvih političara. Dakle, to nije dobro. Što ne znači, opet ponavljam, dakle, da i u kampanji toga ne treba biti, ali ipak bi trebalo prevladavati pitanja vezana uz bolje funkcioniranje društva u budućnosti. E sad, to je vrlo zanimljivo. Jesmo li se na kraju uopće složili ili postojali bilo kakav konsenzus u Hrvatskoj oko tih povijesnih pitanja, primjerice zločina, suočavanja sa zločinom, pitanja Drugog svjetskog rata, to ste dobro pozicije pitanje, koje je Hrvatska. To ste dobro pitanje postavili, u stvari, baš na odličan način. Dakle, postoji li konsenzus oko nekih tema? Oko nekih tema postoji konsenzus. Dakle, vi danas više u hrvatskim udžbenicima nećete naći da su ustaše bili patrioti, da su partizani bili isključivo, ne znam, zločinci. Nećete naći, dakle, u javnom govoru više da će sad doći političari koji će izvikivati Za dom spremni ili koji će, ne znam, veličati zločine nakon Blajburga ili koji će negirati Goli otok. Dakle, nekako imamo konsenzus oko nekih stvari. Međutim, čini mi se da oko zločina nemamo baš konsenzus, niti oko žrtava. Dakle, i dalje mi se čini da s jedne strane će se naglašavati više zločini koje su činili hrvatski nacionalisti bilo kada, u bilo kojem trenutku, a s druge strane da će se naglašavati upravo nekakvi zločini komunizma. I to mislim da nije dobar pristup. Dakle, i jedni i drugi su postojali i ne možemo, dakle, očekivati od društva da se suoči samo sa jednim zločinima i da jedne zločine smatra ne znam, jačima, opasnijima, a da neke žrtve, ne znam, su veće žrtve. I to je po onom principu naši i vaši. Dakle, ono što su počinili naši,
Ako su zločini, onda za to imamo razumijevanja. I za naše žrtve posebno imamo razumijevanja. Ali ako su naši počinili zločine, onda ćemo to nekako uvijek relativizirati i s druge strane ćemo naglašavati. To mislim da i dalje nije dobro. Tu nam nedostaje toga, ali to je generalno dijalog u društvu. Pogledajte političare. Dakle, ima li neka tema oko koje oni mogu reći, je da, dobro, dakle, stvarno, ajmo zajedno napraviti to još boljim. Dakle, tako i sa prošlošću. Ne može to biti da jedni uporno drže svoju stranu, drugi uporno svoju stranu, a da pritom i jedni drugi najčešće negiraju povijesne činjenice. No, nismo li taj dijalog zapravo zamijenili šutnjom? Dakle, je li činjenica da smo sva ta pitanja zapravo stavili ispod tepiha u ovoj kampanji, ostala su i dalje neriješena? Dakle, nismo došli ni do bilo kakvog ni zakonskog, ni društvenog konsenzusa oko, recimo, pitanja iz područja Drugog svjetskog rata, povika, simbola. Dakle, nijedno od tih pitanja realno nismo riješili ili nismo došli do nekog konsensusa, nego smo zapravo prestali govoriti. Da, to je isto zanimljiva opaska. Jednom prilikom kad sam bio u Londonu, onda sam pričao sa povjesničarima tamo kako reagira društvo, ne znam, na teme bombardiranje Drezdena, kolonijalizam. I onda su mi rekli, najjače nije kad neko brani to, nego najjače kad zašuti. I kaže, kad dakle društvo zašuti, onda se osjećate baš onako blesavo, što bi se reklo. U Hrvatskoj je dakle prvih 25-30 godina demokracije je bilo to da, u stvari, niste znali jel sad treba za Ustaše navijati ili treba za Partizane, jel neko oslobodio Zagreb ili je okupirao Zagreb, a sada smo došli u fazu nekakve te šutnje, što, slažem se s vama, u stvari nije dobro, jer pokazalo nam je iskustvo 45 godina komunizma da kada se o nekim temama šuti, uzeli smo primjer Blajburga ili Golog otoka ili nekih drugih stvari, ili gurenja po tepih. Znate, kad gurate stvari po tepih, onda se stvara jedna hrpa. U jednom trenutku ona iziđe van kad se najmanje nadate i na najgori mogući način. Dakle, treba dozirano baviti se prošlošću, dakle, neopterećeno osobnim pričama. Naravno da treba uvijek uvažavati osobne priče, ali treba tome pristupati, a ne, dakle, puštati na stranu i onda ostaviti novim generacijama koje će se s time ipak baviti na drugačiji način nego što bi možda trebalo. Iako možda će se oni stvari baviti bolje nego što smo se mi bavili. E sad, koliko uopće u ovom sadržaju ima i povijesnih tema koje se zapravo reflektiraju na budućnost, pitanje hrvatske vanjske politike, budućnosti integracije Europske unije, postoje li uopće one u bilo kojem javnom sada nastupu i dijalogu u ovoj kampanji? Pa, mislim, postoji uvijek od nas ono deklarativno, ja bih rekao, to je kao sa, pa evo, upotrebit ću opet kao sa prošlošću, meni se čini da je Hrvatska nije, naravno, ne možemo govoriti o fašizmu, ali govorimo jednom niti o antifašizmu, pravo nego govorimo u stvari o anti-antifašizmu. Dakle, u Hrvatskoj se doista obilježava dan antifašističke borbe, ali kad vidite ljude koji su najveći dio u zadnjih 30 godina vlasti, a to je HDZ, kako nevoljko u stvari odlaze tamo, a koliko su voljno odlazili na Blajburg kada bi ih se pozivalo, to je upravo to. Dakle, mi deklarativno ćemo govoriti da nastavljamo put europski, NATO i tako dalje. Međutim, neke izjave i to od recimo konkretno i čak i od Zorana Milanovića, meni nisu baš nešto što uljeva povjerenje da se zna točno koja bi trebala biti pozicija Hrvatske u toj nekakvoj budućnosti. Dakle, možemo li mi? Mislim, ja ne govorim da je on u krivu, ali samo hoću reći, dakle, mi bi trebali raspraviti o tome. Ima li Hrvatska mogućnost biti Poljska ili biti Mađarska ili biti neka puno veća zemlja i reći mi ćemo sad malo biti neutralni kad se nama to hoće? Još jedno važno pitanje koje je otvorio predsjednik Republike sa pitanjem Treće Republike. Postoje li povijesno bilo kakva usporedba koja bi mogla pokazati što bi zapravo bio sadržaj Hrvatske kao Treće Republike? Jasna je aluzija, dakle, predsjednik. Predsjednik je aludirao na Francusku, dakle, koja od 19. stoljeća, od Prve Republike pa sve do Pete koja je danas. U stvari, svaka republika se u 19. stoljeću izmjenjivala republika pa carstvo. Republika pa carstvo i svaka nova republika je donosila nešto novo, mijenjao se ustav i na kraju ste vi imali iz četvrte u petu da je u stvari iz ovog jednog parlamentarne demokracije se prešlo u ovaj predsjednički sustav koji danas imamo, gdje je, dakle, predsjednik važniji od premijera.
premijera. Mi kad govorimo u Hrvatskoj, dakle, predsjednik spominje Treću republiku, to dakle, po mom, nije on nikad to definirao. Dakle, Prva republika bi bila od 90. do 2000. Dakle, period vlasti Franje Tuđmana i HDZ-a, a onda bi, dakle, sa promjenama bi valjda bila Druga republika koja vlada, koja traje do danas. Kao povjesničar, ja bih rekao, Hrvati su republiku dobili 46. godine sa Ustavom. Dakle, nakon Ustava je Hrvatska proglašena jednom od republika, što nije zanemarivo. Dakle, kakva je ona bila, jednopartijska i sve skupa, ali bila je republika. Ja mislim da Hrvatskoj, dakle, ako bi rekli po onoj analogiji sa Francuskom, dakle, da će Treća republika biti veliki zaokret, to znači da bismo mijenjali Ustav u smislu opet što predsjedničkog sustava ili parlamentar ili u kom smislu. Ono što je po meni tu bitnije, ja mislim da nama ne treba Treća republika, ja mislim da nama treba Bolja republika. Ja mislim da nam treba sadržajno i formalno Bolja republika. Mi nemamo loš Ustav, mi nemamo loše zakone. Samo, dakle, ni u jednom zakonu, niti u jednom članku Ustava ne piše da treba biti korumpiran političar i da treba se zapošljavati po stranačkoj liniji ili, ne znam, da treba se ponašati prema prošlosti ovako ili onako. Dakle, mi imamo dobre zakone, dobra pravila, ali ih ne poštujemo. I to ne da ih ne poštujemo samo mi građani, nego ih ne poštuju oni koji donose te zakone. Tako da, da li Treća, Druga, Peta ili Prva republika, je manje bitno od toga da ta republika bude doista onakva kakva bi trebala biti u skladu sa Ustavom i zakonima. Što bi Treća republika značila povijesno i ustavno? Što bi bila razlika u odnosu na ono što imamo u ovog trenutka? Dakle, kritika je da imamo zarobljene institucije koje zapravo ne funkcioniraju i da, nisu ne, ali ne funkcioniraju. Znate, republiku čine ljudi, republiku čine političari, dakle, i čine ju i pravila. Ali opet kažem, pravila nisu loša koja postoje. Dakle, da li bi nešto trebalo promijeniti u Ustavu, u kaznenom zakonu? Da, ali to ne znači radikalnu promjenu. Opet se vraćam na Francusku. Vi, dakle, kad imate, znači, kad imate carstvo, Napoleonovo ili nakon njegovih nasljednika i onda imate promjenu u republiku, dakle da dinastija silazi s vlasti, to je velika promjena. Ili ne znam, kad Franjo Tuđman umire, pa kaže se neće više biti taj polupredsjednički sustav, neće predsjednik biti nego će vlada biti bitnija, to je velika promjena. Ja sada ne vidim što bi se ovdje moglo u tom smislu, dakle, republičkom napraviti, dakle, moglo bi biti jedino nazad korak. Dakle, mi smo učinili kontra od Francuza. Francuzi su nakon Drugog svjetskog rata, dakle, kad su išli iz Četvrte u Petu republiku, su u stvari rekli idemo ojačati funkciju predsjednika u odnosu na predsjednika vlade. Mi smo upravo suprotno napravili. Mi smo oslabili funkciju predsjednika sa Stjepanom Mesićem i ojačali funkciju predsjednika vlade. Šta bi sad, dakle, bila, dakle, ja se nadam da ne misli da bi trebalo vratiti nazad na funkciju predsjednika da bude jači. Tako da kažem, ja nisam čuo od predsjednika osim ljutnje na ovakvu republiku. Ja mislim da smo svi ljuti s pravom na ovakvu republiku. Ovo nije, dakle, često mi se čini da ono što smo govorili uvijek, da smo 90. godina više zamišljali formu nego sadržaj. Dakle, imali smo okvir. Dakle, trebamo izaći iz Jugoslavije, trebamo biti neovisni i trebamo, ne znam, imati demokraciju, ali kako će to iznutra, kako će ta slika, kad smo napravili okvir, kako će sadržaj biti te republike, bojim se da, evo, predsjednikov vapaj ili prijetnja, u stvari pokazuje da mi 2024. godine i dalje nismo zadovoljni sa sadržajem te slike. E sad, kakav nam je parlamentarizam uopće? Dakle, imali i kakvu snagu i ulogu parlamenti? Možete li zamisliti uopće situaciju u Hrvatskoj u kojoj bi parlament ponovo dobio središnju ulogu ili u kojoj bi postojala, recimo, manjinska vlada koja bi donosila odluke većinom u parlamentu bez obzira postoji li ta formalna koalicijska parlamentarna većina? Ja nisam ni političar, niti politolog, ali ono što ja primjećujem u parlamentu i generalno kao povjesničar, nama ipak nedostaje političke kulture i političke tradicije. Mi imamo stranke koje su stare 20-30 godina i to u vrlo čudnim okolnostima su nastajale i razvijale se, dakle, kroz rat, kroz nastavak jednog jednopartijskog sustava i tako dalje. Zašto to govorim? Zato što, znate, vi kad pogledate američki sustav, dakle, samo su dvije stranke. Međutim, nije za neočekivati da jedan republikanac pod
podrži prijedlog nekog demokrata ako to njegovoj izbornoj jedinici odgovara. Možete li vi to danas zamisliti 2024. godine u Hrvatskoj da jedan SDP-ovac ili HDZ-ovac podrži neki prijedlog ako ide u korist njegove županije, njegovog grada, njegove općine, a predložila je druga strana. Dok god imamo to da smo mi u nekakvim rovovima i da nema šanse da podržimo. Ja uvijek kažem, znate, 45. godine Churchill je pobjedio u ratu, veliki pobjednik u ratu. Izgubio je izbore. I oni koji su došli nakon njega su bili najljevija vlada. I rekli su, sve što je gospodin Churchill, sve što je napravio dobro, mi ćemo učiniti još boljim. Isto to je Blair rekao i nakon Margaret Thatcher i konzervativaca. Dakle, naravno da ćemo sve što su oni učinili, mi napraviti još boljim, ali ćemo prihvatiti. Nećemo negirati da je postojalo. Tako da u tom smislu bojim se da taj parlament kod nas ne može funkcionirati, on je zarobljen od vlade, odnosno od vladajuće stranke. Možda bi manjinska vlada, taj eksperiment bio dobrodošao u Hrvatskoj. Dakle, da vi ne možete računati uvijek na svoje ruke i svoje žetončiće, nego da morate uvijek, dakle, raditi nekakve konsenzuse, nekakve kompromise, da morate voditi računa o različitim faktorima. Možda bi u tom slučaju upravo parlament bio taj koji bi bio važniji od vlade. Idemo provjeriti dva povijesna modela koje imamo u samom susjedstvu. Jedno je slovenski model, mm-hmm, koji gotovo svaki izborni ciklus dolazi ili nova ličnost ili potpuno nova stranka koja zapravo osvaja parlamentarnu većinu. Zašto su ta dva modela potpuno nespojiva ili zašto je takav model nezamisliv u Hrvatskoj? Pa gledajte, da li je nezamisliv? Ja mislim da nije nezamisliv. Znate, da mi je neko prije 10 godina rekao da će glavnim gradom Hrvatske vladati grupa aktivista koji su se vezali lancima zbog toga da li će na Cvjetnom trgu biti nešto, ja bih rekao nemoguće kraj dvije velike stranke. Pa su osvojili najveći, i to masovno su osvojili najveći grad u Hrvatskoj. Bojim se, i ne bojim se, u stvari ja se nadam da je budućnost demokracije upravo to. Dakle, da nisu samo, dakle, da monopol na političko djelovanje nemaju samo političke stranke, to posebno one stare stranke, socijaldemokratske, demokršćanske, lijeve, ovak, desne. Mislim da te nezavisne liste, dakle, nekakvi novi pogledi, ja mislim da je to budućnost demokracije i budućnosti i u Hrvatskoj. Vodi li nas onda to u drugu opasnost, da dobijemo model koji bi bio puno sličan talijanskom modelu, u kojem zapravo gotovo stalna mijena jest mijenjanje vlada ili parlamentarnih većina, gotovo iz godine u godinu, bez stalnog uobičajenog izbornog cikla? E pa sad, znate šta, promjena može biti nešto što je potencijalna prijetnja. Uzet ću opet kao povjesničar primjer, dakle, između dva rata u nekim zemljama kao što su Italija ili Njemačka, upravo stalne promjene vlada su izazivale nesigurnost i to je onda dovelo do jačanja jednog jakog pokreta fašističkog, odnosno nacističkog. Međutim, ne mora nužno mijena biti loša. Dakle, ovisi onome ko provodi ili ko dođe u trenutku izbora na vlast. Dakle, to što se, ako se nama izmjenjuju najbolji, pa neka se izmjenjuju. Mislim, šta nam je alternativa? Dakle, imati jednu stranku koja vlada 15-20 godina i koja se ustali na toj vlasti. Dakle, nemamo mijenu, imamo stabilnost, ali imamo stabilnost u kojoj onda i korumpiranost i utjecaj na sudove i utjecaj na medije postane sve jači i jači godinama. Tako da, sve ovisi o ljudima. Nisu to nekakve apstraktne ličnosti. Nisu političari ljudi koji su nam pali sa Jupitera i Marsa, nego su to ljudi koji žive i koji se obrazuju ovdje. Kad napravimo obrazovanje takvo da će mladim ljudima biti nespojivo da nekoga moraju plaćati, bilo policajca, bilo doktora, bilo suca, i dakle kad takvi ljudi uđu u politiku, pa neka se mijenjaju. Još jedna tema za kraj. Iako je otvorena zapravo sred kampanje, nije uopće postala tema kampanje, to je zapravo rečenica ili izjava gradonačelnika Beograda Šapića, koji je nagovijestio da bi zapravo želio takozvani kuću cvijeća pretvoriti u muzej srpske povijesti, a da bi Tita želio preseliti, kako kaže, i vratiti ga kući u Kumrovec. Što mislite uopće o toj ideji? Je li ona realna i stvarna? I kako bi uopće izgledao povijesno taj proces preseljenja i je li se o njemu itko odredio u Hrvatskoj? Da, mislim,
prije svega ja pratim situaciju u Srbiji i oni su još uvijek u toj fazi da im je prošlost bitnija od budućnosti. Bitnije im je uljepšati prošlost nego baviti se ljepšom budućnošću. Dakle, i Aleksandar Šapić kao gradonačelnik nije se baš pokazao i očito kad nema što ponuditi za budućnost vraća se u prošlost, igra na ove niske emocije. Komunizam nam je donio najviše nesreće, Tito nam je donio najviše nesreće i onda ga mi trebamo vratiti. Pod A, kuda vratiti? Pa nikad on nije ni bio tu. Dakle, Tito je, nema njegovog testamenta, nema oporuke, nikad nije ostavio oporuku i razmišljalo se da li gdje šta. Međutim, Tito je htio živjeti i po svemu sudeći htio je biti sahranjen upravo u Beogradu. Dakle, to je njegova želja. On nije tamo sahranjen kao Josip Broz, dečko iz Kumrovca, nego kao predsjednik Jugoslavije. Da li ga treba seliti? Pa to pod A ne ovisi o Aleksandru Šapiću, jer ustanova, dakle Kuća cvijeća, odnosno Muzej Jugoslavije, je državna institucija, a ne gradska institucija, tako da ne može on se tu miješati. Bojim se da, znajući, gore sam dosta radio, znajući da je to najposjećenija ustanova i najprofitabilnija ustanova, baš da će se toga odreći kad vide koliki Slovenci, Kinezi dolaze samo zbog Tita tamo, bit će mu jasno. S druge strane, drago mi da evo, u Hrvatskoj nije bilo žešćih reakcija, odnosno gledao sam neke ankete, blizu 70% ljudi je podržalo da se Josip Broz Tito vrati u Hrvatsku, tako da mislim da to nije tema i da se to neće dogoditi, da se ne bi trebalo dogoditi, posebno ne na ovaj način, a posebno ne sa onim poslije, što je rekao Šapić, da bi to trebao biti muzej srpskih velikana i onda je nastavio kad sam ga slušao da su tu četnici Draža Mihajlović, dakle kolaboracionisti, ljudi koji su cijelo vrijeme rata surađivali ne samo sa fašistima i nacistima, nego i sa ustašama. Dakle, stotine dokumenata govore o tome. Tako da, mislim da je to bila nekakva udica koja nije zahvatila niti u Srbiji baš neko tijelo, a kamoli u Hrvatskoj. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala vam. Razmi.